Pozdrav! U današnjem videu ću vam pokazati kako uzeti zelene reznice i na taj način razmnožavati cvijeće i ostalo ukrasno bilje, ali i bobičasto voće. Biljke koje su pogodne za ovaj način razmnožavanja su višegodišnje biljke kojima početkom godine izrastaju nove grane koje kasnije odrvenjuju, ili one koje su zeljaste i grmolike tokom cijele godine. Primjerice pelargonije, ruže, hortenzije, ribizli, joste, ogrozdi, tise, pa čak i sobno bilje poput ovog lirastog fikusa kojeg sam razmnožila od ovog velikog primjerka. Pri izboru zelene reznice tražimo ovogodišnji rast biljke, dakle svježi, zdravi komad stabljike sa listovima i vršnim pupom, ali bez cvijeta, duljine otprilike 15 cm. Trebamo voditi računa da je biljka dobro zalivena nekoliko sati prije i da ne pati od nedostatka vode. Najbolje je ovo raditi tijekom 6. i 7. i eventualno 8. mjeseca, a kasnije su najvjerojatnije biljke već odrvenjele ili neće imati dovoljno vremena ojačati prije zime. Prvo uklonimo glavninu listova, a to radimo zato što reznica sada nema korijen i trebamo joj smanjiti potrebe za vodom i isparavanje, to jest transpiraciju kroz list, kako se ne bi brzo sušila i bila pod stresom. Ostavimo samo 1 ili 2 zrela lista i vršni pup iz kojeg će nastaviti rasti. Zatim se usredotočimo na stabljiku i ovdje ćemo primijetiti ova zadebljanja na stabljici iz kojih izrastaju listovi i njih nazivamo koljenca ili nodiji. Biljke imaju najveću koncentraciju hormona rasta neposredno ispod nodija, pa ćemo tako i mi odrezati stabljiku nekoliko milimetara ispod nodija. Pazite na oštrinu škara. Rez mora biti oštar, ne smije ovako žvakati tkivo biljke. Znači za mekše zeljaste biljke pogodniji bi bio oštar nož nego škare. I evo, ovako reznica treba izgledati. Duljine 10-15 cm, odrezane ispod nodija i sa do 1 do 2 prava lista te vršnim pupom. Drugi primjer je jedna ruža penjačica. Sve je zapravo isto, samo što ćemo ruži ostaviti dužu reznicu s obzirom na njezin veći razmak između nodija. A sad ćemo pogledati primjer kad ne možemo naći savršenu reznicu. Nekad jednostavno nema reznice odgovarajuće duljine ili imamo samo cvjetajuću granu. Ova pelargonija ukrasnog lista je i prekratka i cvate. U tom slučaju ćemo ukloniti listove, ali i cvjetnu stapku, pazeći da ne otkinemo vršni pup. A ova reznica je malo starija, pa već i prelazi u poludrvenasti oblik. A to ćemo isto malo ukloniti da maknemo zadebljanje. I sljedeći primjer nam je grmolika ruža koja je već ocvala i već joj raste i plod. I tu ćemo postupiti isto kao u prethodnom slučaju i ukloniti grančicu sa šipkom. U nekih biljaka, kao primjerice ljetnog jorgovana ili budleje, biljka tako bujno cvate da je nemoguće naći grančicu koja ne nosi cvijet. Srećom, ljetni jorgovan se vrlo rado razmnožava, pa ćemo ukloniti cvjetnu stapku. Ali ova biljka ima i 2 postrane, pa ćemo i njih zaobići i odrezati iznad nodija. Kad se primi, u ovom slučaju će krenuti rasti 2 nova vrha, koja kasnije možemo ukloniti ili odmah poticati grananje ovog grma. Kad imamo reznice, vrijeme je da ih posadimo, i to u zemlju za cvijeće u koju ćemo dodati 1/3 perlita. Perlit je kamen vulkanskog porijekla koji se ponaša kao spužva i regulira vlagu. Upijaju kad ima previše i kasnije otpušta. Vrlo je bitno osigurati pravilnu vlagu reznicama, čak i od presudnog značaja, jer su vrlo podložne truleži. Kad radite sa perlitom, budite oprezni da ne udišete ili ga prvo namočite da se ne praši. Kad dobro izmiješamo zemlju sa perlitom, napunimo posudice sa rupicama na dnu. Odaberite odgovarajuću dubinu da stane makar 3-4 nodija u supstrat. Zatim posadimo reznice i to tako da stavimo u stjenku posudice da bismo im osigurali toplinu i dobro odsjeđivanje. I zatim obilno zalijemo, po potrebi za nekoliko trenutaka opet, kako bi bili sigurni da se supstrat dobro namočio. Ako je presušila, kupovna zemlja za bilje zna postati hidrofobna, to jest ne upija vodu tako lako, pa vodimo o tome računa. Poslije zalijevanja smjestimo reznice na toplo i svjetlo mjesto, no bez izravnog sunca jer su biljke sada još vrlo osjetljive na isušivanje. Zalijevamo po potrebi i ne smiju se isušiti. Nakon nekoliko tjedana kad primijetimo novi rast, možemo biti sigurni da se reznica primila i da ima korijenje, pa ju možemo polako izlagati sve većem osvjetljenju. I to je to. Uz ovaj jednostavan postupak možemo lako i besplatno povećati zbirku bilja.